podario to. I ne samo to, nego posebno je osjećam se svećenika Ivana Šarića koji je svjedočio kako Bog preko ljudi donosi ideje što da čine. Oni su sad u planu da otvaraju jedan pastoralni centar briga za obitelj kompletno uvijek, što bi rekli. Znači da su uvijek za potporu obitelji. Imali su milost da su molili, tražili, imali su milost da su kupili zemlju koju je inače teško kupiti. Inači, dobili su novce da mogu izgraditi to i sad samo treba krenuti. Hoću reći koliko je potrebna vjera da je Bog sve u mogućnosti samo ako mu se otvorimo i dopustimo. I ja sam se uvjerio kolika milost je tamo među ljudima koji su se Bogu dali. I ono što sam vidio, posvjedočili su mi toliki ona noćna klanjanja kad su sami s Isusom jedan na jedan, da im je to jedno od najvećih bogatstava. Da to ne bi mijenjali ni za šta. I interesantno je koliko ljudi, neki pojedini kaže, imaju 15 km preći na jednog, znači od svoje kuće dok dođu do kapelice na klanjanja. Ali im nije teško. Nekad bude prepreka. Teško im je, možda kiša pada i saljala se, tamo se već, hvala Bogu, zna saljati. I sve to, kad pogleda čovjek, prepreka može naći. I na kraju krajeva nisu svi koji su krenuli ostali. Znači ima neki koji su odustali pa su se drugi uključili. U Crikvenici ih je 77, a u Rijeci 120 koji su stalni klanjatelji. Evo, to je sad nešto osoba, treba najbolje, znači tako bar 120 da bi moglo. I to vam je jedan tjedan, jedan sat. I ono što je on meni rekao, kaže, što mi je posvjedočio svećenik Ivan Šarić u Rijeci, kad bi se kaže, samo 4 kapelice otvorile ovdje, promijenilo bi se ovo naše društvo. Kad bi zaokružili u ovom našem društvu. I koliko sam čuo, imaju ljude koji se već pitaju i traže kako pomoći. Meni je on preporučio i dao mi je knjigu Agnus Dei. Ovdje je ovu knjigu napisala ova sestra Mirjam, koja je u stvari tamo. Ona je složila ovu knjigu upute kako se moliti, kako razmišljati, o čem tema imati. Imate stvarno jedno opširno kako se klanjati, što je klanjanje, što je priče, što je sveta misa. Ima toliko toga opisano. Meni je župnik rekao da će najvjerojatnije poslati mi u PDF-u, tako znači da to može elektronskom formom. Kogod bude zanimalo ovako nešto, dostupno je da vam proslijedimo to, da možete imati materijal ako se eventualno u početku ne biste snašli. I ono što je moja želja, što bih želio potaknuti svakoga od vas koji, evo, nemate klanjanje, ali da uzmete u molitvu, nađete zagovornika i da molite da nama svima Bog podari tu milost, da nam svećenici otvore kapelice ili crkve, da možemo doći i Isusu se klanjati, biti s njime, što je najbitnije. Ono što je interesantno, nigdje nije počelo da je od jedan puta. Nigdje nije bilo od jedan puta da je on cijeli dan, noć. Znači, to može početi sat vremena. Recimo, župnik u Rijeci je imao sat vremena prije mise svaki dan klanjanje. I onda je došla ideja, kako i časna sestra Mirjam, isto tako žena, ja bih rekao žena, ali predivna žena, kojoj je na srcu upravo klanjanje u Euharistiji i njih dvoje zajedno, evo, Bog ih se u stvari iskoristio i učinio takva čuda. Stvarno vam od srca preporučam, kad budete gledali, nemojte žaliti. Ako ste gledali srijedom, pogledajte i u četvrtak, pogledajte i u nedjelju. Jer puno toga bude rečeno, ne možemo mi sve pohvatati od jedan puta. Ja vam tako srceno predajem, evo mogu spomenuti Ivanku koja je bila na početku, mi smo imali oko 45 minuta s njom. Žena koja je imala karijeru, koja je imala novce, imala položaj, mladost, ljepotu, sve ono što život ovaj današnji, reklo bi se, želi čovjek imati, sve je to imala. Karijere bez zdravlja, bez uspjeha, ali ima Boga. I ta priča koliko je Bog njoj bliz i koliko joj je milosti podario, koliko joj je pripremao na ono što joj je došao, što joj je darovao i koliki problem danas zdravstveni, ona ima Parkinsonovu bolest, ima muža koji je nepokretan u kolica. Ali ima Boga. I došla je, kaže, posvjedočiti onog da ima Boga i za njega reći. I zato vam od srca preporučam i sve ostale, ne samo evo, ona je meni nekako, ajde reći kao bih stvarno posebno nekako bila. I zadnji, evo, osob, ne sjećam se, koji je bio u Rijeci, čovjek, stariji čovjek koji je tako kroz život imao svojih problema i došao evo, i on u klanjanje i onda nekako vidio kako mu sin ima problema s alkoholom. I onda jedan puta, pa drugi puta, pa sin jedan put njemu kaže,
Pa dobro, tata, jesi vidio sebe? Onda ja sam stao kad je on to izgovorio, jesi vidio sebe? Često puta u stvari vidimo druge, a sebe ne vidimo. I on to prizna i on to kaže, mi se smijali, mislim, to tako bilo veselje, raspoloženje, takva milost se spustila svo to vrijeme. Pojedini ljudi su po 2,5-3 sata čekali da dođu na red da snimimo. Ja sam u Rijeci počeo oko 2 sata popodne snimanje. Vjerujte, to je bilo ko u ordinaciji. Jedni završe, drugi čekaju, ulaze unutra, ajmo dalje. Mislim, to je bilo do 10 sati na večer. Sa nekim 2 pauze od mora nekih 40 minuta. Ja sam se samo divio onome što je Bog činio. Cijelo vrijeme sestra Mirjam i većinu dijela vremena veličasni molili su i s onim koji su čekali i strpljivo čekali da dođu na red. Tako da sam vidio toliko milosti koje je Bog složio ovih dana da je to nešto prekrasno. Ja sam imao prepreka, imao sam problema kad sam pošao za smještaj, nisam dobro dogovorio vrijeme, ma ništa. Ali prije tjedan nego ću ja krenuti, koje sam ja probleme imao, koje poteškoće, koje prepreke, ja sam nekako osjećao da će to upravo tako biti. I mogu vam reći, evo sad iza toga, isto tako problemi, evo sad trenutno, problemi koji neminovno stoje i neminovno su tu. Ali ohrabren njihovom svjedočanstvu, Bog je tu. I kako je Ivanka rekla, ma Bog je uvijek, On ima sve, On je sve pobjedio. Nema ne te bolesti, nema ničega što On nije već pobjedio, kaže i koronu, i sve bolesti, sve ono što je poteškoća. I ono što je ona izgovorila, ljubiš li svoga neprijatelja? Je lako je to reći. Ali kad dođeš i kaže, još ću vam i to ispričati, ali vi ćete to već od nje čuti, ona je par tjedana prije nego ću ja doći tamo, u stvari imala situaciju da joj je sin navršio 18 godina, izašao van iz društva i potrefio se na mjestu gdje nije trebao, da su ga premlatili iz čista mira. Ni kriv, ni dužan. I sad kaže ona, Isus gleda mene, evo sad te tu čeka. Šta ćeš uraditi s onima koji su ti to sinu uradili? Evo, to vam prepuštam da pogledate, da vidite u stvari kako Bog divne stvari čini. Zato vas želim ohrabriti i u molitvu da stavite svoje molitve ako nemamo tamo gdje živimo klanjanje, da nam Bog to dopusti, dodne tu milost. Jer to je ogromna milost. I potičem evo i svećenike, ako nas gledaju, koji nas gledaju, probajte, odvažite se. Ja vas izazivam da vidite što će biti, recimo, evo, ja znam, sjećam se svećeniku u Rijeci, govori 6 mjeseci. Probajte, evo, nekakav probni period svećenik koji svaki dan može sat vremena klanjati se pred presvetim, pa ćete vidjeti promjenu na sebi i promjenu u službi, promjenu u ljudima, u župi. A onda potaknite i druge. Ja sam kroz razgovor, kad sam došao, zaista sam želio podijeliti to iskustvo koje sam imao s drugima. I pitao sam prijatelj jedan koji isto tako, evo, zanima se. Evo, rekao bi poput vas. I pitao sam ga, evo, bi li ti došao da imaš priliku da ima, da svima klanja, znači, da li bi ti došao u tjednu ostaviti 1 sat? Rekao je da bi. Mogu se reći da sam se iznenadio, da je tako onako pristao. Pretpostavljam da ima još dosta tih koji bi došli. Možda neće svi ostati, ali šteta je ne iskoristiti tu milost. Onih koji žele, koji hoće, koliko bude se moglo. Evo ja molim Gospodina da nam podari tu milost, da mu budemo otvoreni, jer tu dođemo, što bi oni rekli, 1 na 1 pred Isusa. U početku je to možda teško dok se mi smirimo, dok to dođe, ali malo po malo kad Bog počne djelovati. To je kao onaj rengen snimak. Mi smo tu izloženi, a da ne vidimo da smo izloženi. To je milosti koju Bog spušta na nas. I onda progovara našim srcima, onda nas čisti. Sjećam se ove žene što je govorila iz Švicarske, da je sad u Crikvenici. Mjesec dana, ako se ne varam, samo je plakala. To je čišćenje, oslobađanje. Samo je iznosila ono što je bilo na srcu. One sve probleme koje je u životu nakupila i koje je imala. I gledajte, ništa nije nerješivo. Nema problema nerješiva koje Isus nije mogućnosti riješiti. Koji god da imamo problema u župi, s ljudima, u odnosima, u obiteljima, ja sam vam pričao priču onog malog dječaka koji je imao roditelje koji su se svađali i bili, koji je otac bio pijanac i bili siromašni.
Kad je dječak shvatio da Isus može to izliječiti, on se ponudio sa svojih 8 godina u 3 sata iza pola noći, on je odlučio da će ići na klanjanje. Išla njegova majka tjedan dana s njime, nije ga puštala samoga. Nakon tjedan dana i otac s njima zajedno. I nakon mjesec dana njih dvoje se pomire i zavole ponovno. Otac više nije pio, obitelj više nije bila siromašna. A što nam ljudi više treba? Ovdje na kraju mogu reći oni što su neki znali govoriti kad su ih pitali zašto idete na ta klanjanja. Oni koji su govorili, kaj, dođite i vidite. Dođite i vidite kakvog divnog Boga imamo. Ja sam spomenuo sa veličasnim Silvijom kad smo imali emisiju, to je bila srijeda, išao sam 2 emisije. Imali smo malo poteškoća. Dođemo na teren gdje jednostavno nije bilo svjetla i nismo imali mogućnosti. Evo, ja se još uvijek učim u svim tim stvarima. Bio sam tamo sam pa se nisam najbolje snašao. A ono što nam, mi smo iskoristili u četvrtak prošli da vam pokažemo tu emisiju, zato što je emisija bila vezana uz evo, onaj Noć vještice i svih svetih, pa da ne propustimo, pa da i zapustimo. Tu emisiju ćemo negdje u međuvremenu prikazati ponovno našem redovnom terminu koja ide na televiziji, znači srijeda, četvrtak i nedjelja. Ima i druga emisija o kojoj jako dobro govori o problemima koji čovjek ima, ranama koje nosimo iz djetinjstva, kako te rane rješavati i stvarno emisija koja će možda duže malo nego uobičajeno potrajati, ali vjerujte da imate što čuti. Tako da su ta 3 dana bila toliko blagoslovljena da je to nešto prekrasno. Znači, ja vjerujem da imamo negdje oko 7 emisija materijala, imamo, ja sam snimio to. Zato sam neizmjerno Bogu zahvalan. I ono što sam spomenuo u prvoj emisiji sa veličasnim Silvijom, što sam spominjao kad sam knjigu otvarao, našao sam jedno svjedočanstvo koje vam moram pročitati. Znači, oni koji su ušli u duhovne vježbe imaju priliku razmatrati svoj život, sve ono što se nudi, Božju ljubav, koliko nas Bog ljubi, koliko on nama brine. I na samom početku, evo, jedna Višnja je posvjedočila, pa bi vam ja pročitao to. Evo, probajte čuti ovo što Višnja govori. Kaže, hvaljen Isus i Marija. Njoj je to drugi krug. Kaže, htjela bi vam ispričati kako sam doživjela, kako me Otac beskrajno ljubi i kako me još od prapočetaka, dok je još bila samo riječ, kako sam se odvojila od njega duhom i začula sam imena svojih roditelja i tada sam bila začeta. A onda sam se iz toga vidjela kao fetus. Kako me Isus drži u ruku. Iza toga kako me Isus dočekao u ruku rođena i onakvu neurednu. No, međutim, on me podigao ruke. Dakle, Isus onako tek rođenu je podigao na svoje ruke. Pokazao me svuda okolo i počeo se vrtjeti u krug i pjevati. Slavi, slavi kćeri Sionska. Poslije toga me pokazivao zvijezdama i mjesecu i moru i cijeloj prirodi. I divio se što sam tako divno stvorena. Slava Isusu što mi je pokazao da sam tako dragocjena svojim očima. Da li si možete zamisliti situaciju da te ne kao što je Isus uzme u ruke i da te pokazuje prirodi zvijezdama i gledaj, gledaj, ovo je moje što je stvoreno čudesno, tako veliko, tako drago i da ti netko to tad ozdravljaju rane odbačenosti. Tad više nismo odbačeni, nismo mareni, nismo popravljeni, nismo ismijani. Tad vidimo da smo dragocjeni i to Bogu. I kad smo Bogu dragocjeni, onda se sve u meni mijenja. Onda ne moram ničiju potrebu tražiti da me prizna da valjam, da sam nešto, da vrijedim. Kad me Bog učinio da vrijedim, kad sam njemu dragocjen, kad njemu stalo toliko do mene, da me za mene život dao, da je sve učinio da bi mene spasio i sebi doveo, pa šta više treba?
Zato se ne čudim ljudima koji su se odrekli svog vremena, idem biti s Bogom. Idem mu doći, idem mu zahvaliti ono što je Ivanka rekla, ja sam došla samo da mu zahvalim. Da mu uistinu zahvalim, da posvjedočim u mom životu učinio. I onda što je ona govorila, meni je sad drago da sam bolesna. Ej, to mi je bilo tako fascinantno, evo ja to i sad pripominjem. Morao sam sebi zabilježiti da ne zaboravim preupitati na kraju. Koliki naši ljudi kažu najbitnije je zdravlje? A ona kaže, ma nema pojma. Kad sam imala zdravlje, karijeru, sve ostalo, bila sam prazna. Sad kad imam Boga, nemam zdravlje, ali imam Boga i svoj mir. Mir s kojim to sve nosi i ide i svjedoči o tome. Zato vam puna srca, evo i večeras, prepuštam vas u ta svjedočanstva koje su ljudi pokazali, da u njima sami doživite ono što je Bog iza tebe spremio. I posvjedočite to svojim svećenicima. Pitajte ih, tražite ih, možda neko da ih pitamo, dajte nam malo da imamo to klanjanje. Pa ne mora biti, nek bude 3 sata u danu. Može se naći 3 sata koje će dnevno doći biti. Može 3, pola sata. Ali dođite. Odvažite se. Ja vas sve skupa izazivam. Neću ništa kritizirati ako budete promašili ovo ono. Nije moje uopće da sudim. Samo vas izazivam. Probajte. Molite. I na srce vam stavljam stvarno da se pomolite i za mene i Marinka i za Andriju. Vjerujte, ovo nisu male stvari i vidim kolika su protivljenja i vidim koliki je, evo i sad trenutno koliki ja proživljavam problem. Ali Bogu sam predan i želim biti njegov svjedok. On mi je to učinio. On mi je pokazao da i mene ljubi, da i njemu i do mene ljude koje mi je pokazao, koji su se odvažili. I mene je potaknuo sutra, evo sutra je u Tolisi cijeli dan, klanjaju četvrtak, cijeli dan od ujutra od 9 do pred misu, znači do pred pola 5. Poziva vas, dođite, budite sa svojim Isusom. Donesite mu sve ono teško. Recite mu svojim riječima sve što je teško. Na kraju dođite, zahvalite. Jer sve ono što je dobro u meni, to je samo Božje. Ništa nije ni moje, ni tvoje, nego samo Božje. To je sve Bog učinio. Što mu budemo više prilazili bliže, to će nam biti jasnije. Dokle god mu ne budemo došli bliže, neće nam biti jasno. Kako je to Ivanka rekla, kad komade nisam vidio, ali kad sam došao blizu, onda mi prašina smeta. Jer je ta ljubav tako čista, tako velika. I ono što kaže, neće meni Isus prigovoriti ništa. Samo me gleda. Ali ja vidim, kaže, koliko ga prlja svojim lošim stvarima. I onda kaže, nisu bitna pravila, nisu bitno ništa, nego bitno je koliko ne želim uvrijediti i povrijediti tu ljubav. Ali tek kad je spoznam, tek tad o njoj mogu je cijeniti. Mogu je voljeti, mogu je poštovati, mogu joj se klanjati. Ja vam to od srca želim da doživite tu milost koju Bog daruje čovjeku sve skupa. Sve vas od srca pozdravljam. Mi ćemo u buduće imati emisije, znači vraćamo se u onaj zimski period u 18:10. Tako da vam na srca stavljamo, znači sljedeća emisija je koja bude srijeda, 18:10 sljedeća emisija. A mi do sljedećega gledanja želim vam obilje mira, ljubavi, blagoslova, dobrote i puno živih riječi u vašim srcima. S Bogom pošli. Evo, nastavljamo dalje. Imamo novog sugovornika, novog svjedoka, priču za sebe. S nama je Nedeljka Vranješ, ako nisam promašio, je li tako? Ne, dobro. Želim i vama dobrodošlicu u našu emisiju Život, što je to. Hvala vam što ste se uključili. Hvala. Što želite svojim načinom, da kažem, svojom pričom, svojim životom posvjedočiti ono što je Bog u vašem životu učinio, kako je to sve išlo. Pa da ja ne bih bilo što izvlačio, vi najbolje znate. Samo recite što se s vama događalo od početka, evo nekako da bi jedna ta priča imala
svoga smisla. Pa izvolite. Hvala vama evo na početku i pozdravljam sve slušatelje i gledatelje emisije. Pa evo ja moram krenuti nekako od samog svog početka djetinjstva. Ne mogu se pohvaliti baš da sam imala nekako sretno djetinjstvo. Uvijek su me pratile nekakve nezgode, nesreće od samog mog, što bi se reklo ono, prve, druge, treće godine, gdje sam ostala jedva živa od upale pluća. I dan danas nosim taj ožiljak na plućima. Pa onda nakon 2 godine me pas ugrizo za glavu. To je strašno bilo, mislim, teško za opisat. Neki detalja se ni ne sjećam uopće. Ali eto, hvala Bogu, očito je on već onda imao neki plan sa mnom. Šta će se i kako će on to sve lijepo poslagati. Ne znam, evo moji roditelji, moram priznat, nisam ih upoznala baš onako kako sam ja željela da ih upoznam u svojoj 15. godini. Imali smo tešku saobraćajnu nesreću, tu mi je majka poginula. Ja sam imala 15 godina, moja sestra 7. Ono gledanje majke na sred ceste, stvari razbacani. Već tu sam ja počela, moram naglasiti da su moji roditelji bili vjerski. Bili ste u vjeri, da? U vjeri smo bili. Moja majka pokojna je mene, no ja sam bila ono što bi se reklo mali vražićak. Ona bi mene znala, ajde u crkvu svaku nedjelju, pa nije mi se ni dalo koliko puta, ali morala sam ići ono da bi ja njoj udovoljila. Prije nego što krenete dalje, smijem vas pitati, je li vam žao što vas je majka tjerala? Ne. Vrlo bitno, možemo dalje. Nije mi žao i ja vjerujem, evo čvrsto vjerujem da moja majka mene sad sluša. Da ona mene sad vidi i da se ona moli za mene. I ja sam puno puta njoj poručila, mama oprosti mi što te nisam slušala, što sam bila zločesto dijete, znate ono. Mladi, kako bi ljudi danas rekli, mladi ljudi, jel, kako reagiraju, jel da? Da. Vrlo dobro. Dobro, to se tad je mama poginula, onda je tata ostao sa mnom i sa mojom sestrom mlađom sam. 4 godine borio se s nama da bi nakon 4 godine on isto umro. Ja sam u biti ostala sama. Tad sam imala 18 godina. Moju sestru su uzeli po starateljstvo od moga pokojnog tate, brata, žena. Strina bimo mi rekli. Pošto ja nisam, do tad još, nisam mogla biti staratelj svoje sestre. Jasno, sa 18 godina, evo. I sad tu je već počelo u meni prelamanje. Najprije što se tiče vjere, ja sam sve primila u sakramente, moje odbacivanje Boga, Bože zašto si mi uzeo mamu, zašto si to učinio i sve ono malo po malo, ja sam išla u crkvu, ali sve hladnije, rijeđe. Ja. Sve rijeđe. I stalo me ona misao u mojoj glavi, Bože, zašto si to učinio? Pa onda kad je tata, onda još kao da me još više to obuzelo, postavljanje pitanja Bogu, Bože, zbog čega? Zašto si to meni učinio, mojoj sestri? I dobro, nekako sam ja to ono vrijeme išlo, prolazilo, teklo i tu sam ja u svemu tome 19 godina upoznala svog pokojnog supruga. Imala sam strašne strahove od smrti.
da li je to ta rana ostala dok sam vidjela majku koja je ležala. Pa sam onda poslije i svog pokojnog oca dok je bio u bolnici u Rijeci isto on je od tih ozljeda silnih koje je zadobio za vrijeme te u toj saobraćajnoj, on se oporavio, ali neke ozljede su ostale su. Njega sam vidjela, tako reći, na samrti. I jednostavno nekako kao da je Bog negdje iza mene. Nije on bio bliz nikako, jel? Ne, zato jer sad kad razmišljam o tome koliko je u biti mene zli napadao. I držao da. Pod tim uvjerenjem da je Bog kriv, da je tako on to želio da se tako dogodi, da je to njegov plan. Meni suprug pokojni nikad nije branio da ja idem u crkvu. S njim sam stekla dvoje djece, sina i kćer, to su odrasli sad ljudi, od kćer imam i dvoje unučadi. I tako u biti sam ja živjela, jer oženili smo se, život je ono tekao, ja sam išla u crkvu kad mi se dalo ići, molila se kad mi se dalo moliti, dok se nije dogodila silna tragedija. Još veća. Da je moj suprug teško stradao na poslu 2001. godine. Njega su u stvari istukli na poslu. Doveli su do toga da je ostao 100% invalid. Jedva je preživio u stvari. U Rijeci, u bolnici su mi rekli da će ostati vegetirat. Jednostavno da će ostati biljka. Sjećam se doktorice koja, kad sam došla njemu drugi dan u posjet, ne znam, valjda je vjerovatno, dragi Bog, već tu nešto meni dao. Igrom, kako to, ne znam kako se to poklopilo, tu taj dan kad je on stradao, dan prije dođe njegova od mog supruga sestra i muž. I ja sad ono kad sam malo razmišljala, kao da je Bog njih poslao da ja ne budem taj trenutak sama. Sama, ponovno. Mislim, sa djecom. Sa djecom. Ja, evo, ne mogu, teško mi je opisati tu situaciju i to stanje kad su mene nazvali iz hitne službe. I rekli da je moj suprug teško stradao, da je odvežen hitno za Rijeku na sušak. Ja ne znam, evo dragi Bog zna kako sam ja uopće opstala. Taj trenutak, jer ja sam, meni je nešto bilo sumnjivo, njega nema. Jer on nam je radio u hotelu Esplanadi, ja sam radila u hotelu Aturesu, ja sam inače kuharica po struci, on je konobar. I on je vodio ovoga sa terasu, jel? I znam otprilike kad bi on njega nema i to je meni. Onda je nastala borba. I ponovo pitanje, Bože, što sam ja napravila da me ovako kažnjavaš? Još jedno pitanje veliko, jel? Da to moraju moja djeca patit, cijela obitelj. Taj dečko kojega je udario, jer to je bio dovoljno jedan udarac u glavu, rasjeku mu je arkadu, to je rasječeno, on je od toga udarca automatski pao dole, udario glavu na stepenicu i tu je došlo do toga, u stvari do čeg je došlo, teške ozljede mozga, nema govora.
psiha uništena. Tijelo je njemu zdravo, on je zdrav. Srce zdravo, organi zdravi. Mozak uništen. I naravno, onda je krenula u stvari borba. Trčanje u rijeku. Doktorica mi je bila rekla to kad sam došla, sjećam se, dobro se sjećam njezinih riječi. Drugi dan kad sam mu došla u posjete, to sam samo ja mogla onda otići jer je on bio na intenzivnoj, u komi. U komi je najprije bio mjesec dana, a onda su ga poslije namjerno sedirali jer je imao krvarenje u mozgu, u grušak i to moraju mirovati. I sad ja ću ući njemu na sušak tamo gdje je ta intenzivna i meni doktorica onako me uhvati za ruku, gospođo Vranješ, ako mislite da nećete moći podnijeti, nemojte ići. Plakat ne smijete. To su bile njezine riječi. Ja sam onako njoj rekla, nisam ja imala nikako ono, sad ću ja smišljati šta ću njoj reći. Doktorice, pa na što mi suprug liči? Možeš misliti, jel? Ja sad ono, ba ja idem unutra, mene ne može ništa zaustaviti. I ja onda kad sam ovoga, ona je mene dovela do njega, u stvari ona mene vodi i ja sad gledam ovako red kreveta, tamo je prozor i sad gledam po redu. Ja ne vidim svoga supruga, ja ga ne poznam, ja ne znam gdje je. I ona mene dovede do kreveta. To je bilo teško, to je bilo za, ja ne znam, ja sam mislila onda kad nisam onda ovoga umrla. On je bio sav plav odavde do ovde, modar, jer ovaj kako je njega udario, moj suprug je pao dole, on je još njega nogom cipelario po glavi, to je bilo ovako sve plavo, gore glava zamotana. Ja ne znam, hvala dragom Bogu što mi je dao snage da se mogu suzdržati. I tako u stvari onda smo krenuli. Onda je u biti krenula 12-godišnja borba. On je, da ja sad ne duljim oko toga opisivanja, nije mogao govoriti, nije mogao sam jesti, nije mogao sam hodati, sam se obući. Totalno mu je bila potrebna pomoć. 24 sata. U Rijeci je bio 3 mjeseca, onda smo išli u Krapinske Toplice. To je bilo strašno. Odbijanje. Neće vježbat. Na mene ide da bi me udario. Ja sam svjesna bila toga tek kasnije da je on u biti nije svjestan toga bio što radi. Da mene gura, da mene odbija, da hoće mene udariti. Prva riječ je bila psovka, jer to su mi rekli ovoga, kod takvih osoba koje su udarene. On je udaren znači, od napred. Oni ako počnu govoriti, njima prva riječ bude psovka. Ta ljutnja koja je ostala, da? Da. I tako da je u njemu sve ono od prije što je bilo dobro, koliko je bio dobar, koliko je bio radišan, sve je bilo uništeno. Uništeno. On se mene sjeća. Osjećao se on i mene i djece i ovako kad bi mu nešto spomenula. Morala sam sve ispočetka. Učit ga hodat. Pelene smo odbacili totalno. Sam je išao na WC. 12 godina. Dovela sam ga u stvari za 6 godina do toga da je on mogu sam sebe obući, sam jesti, šetat. Najprije su bila kolica, onda su bile štake. E, onda smo štake bacili, onda sam bila ja. Onda uz njega, bio, onda bi on mene, da. I na kraju bi on polako sam. Ali mu je pravilo problem desna strana jer je bila sva u spazmu.
ali opet do neke granice, eto koliko su mi doktori rekli da će biti to njegovo oporavak 5 godina minimalno, što se u tih 5 godina napravi, to je to. Poslije ide samo održavanje. Ne, poslije kod njega je išlo stagniranje, kod njega je išlo padanje. Za cijelo to vrijeme ja sam tu počela 5 godina nakon što je on stradao, znači kad sam ga do tu dovela, ja sam počela ozbiljno razmišljati zašto sam ja u stvari Boga išla krivit. Pa Bog nije ništa kriv tome što se to dogodilo. Da sam došla na kraju do toga da je to bila meni jedna velika opomena. Ja sam Boga odbacila. Ja nisam htjela za Boga čut. Ja nisam htjela Boga molit. I onda sam počela slušat pokojnog Ivančića. On je, njegove misije su mi strašno puno tome pomogle. Naravno, molit krunice, to je meni bilo, a ojoj, kad ću ja krunice izmolit. Krenula sam i s tim, polako, ali on koliko sam mogla zbog supruga. Jer kad bi se ja od njega odvojila, već je tu onda počelo galama, vika, dreka, njemu to nije bilo pravo jer nisam njemu posvetila pažnju. Onu koju... Navikao je. Da. Djeca su se strašno izmučila, mogu reći, isto zajedno sa mnom, s time da to su bili pubertetlije, oba dvoje kad se to dogodilo. Čer je završila školu, otišla je s dečkom. Nakon godinu dana je dvije se i udala. Sin je bio taj koji je bio stalno sa mnom, koji je bio stalno uz mene i uz moga supruga, gdje god je trebalo voziti, on je vozio. Ali je dijete strašno i dan danas, on ima 34 godine, on još uvijek vuče rane i ne može se pomiriti s tim da se to dogodilo. Ali vjerujem, evo, ja vjerujem u Isusa i u dragog Boga i u molitvu. Molim se strašno puno za njega i da ga Isus dotakne kao što je mene dotako i da ga izliječi kao što je meni moje rane izliječio. Ja sam ne znam, neću sad pogoditi točnu datu, godinu nije u stvari više ni bitno. Sjećam se kako sam jednom prilikom, ne znam, suprug nešto nije htio jest, pa nije htio. Tako tu je u stvari krenula ta njegova stagnacija. Neću vježbat, neće jest, neće pit tablete na koje mora stalno. Jednostavno sve odbijanje. Ja ono sam znala onako doći, Bože, pa daj ga uzmi već jedan put. To že se sjećam toga kako sam klekla i onda tad u to vrijeme je bio velečasni Anto Aračić. On je stvarno mi je strašno puno pomogao što ovako kroz priču, kroz mogla sam se povjeriti tako kad mi je nešto bilo teško, pa bi mi znao reći, dušo, zašto ti moliš Boga da uzme njega? Moli Boga da uzme tebe. to je tako ono izgledalo ono nekako sve što sad on govori ovoga. I tako da u stvari sam ja nakon eto koliko 5 godina počela tražiti u stvari Boga. Boga. I oprosti Bože, i nije bilo u redu od mene. Dani su prolazili, ja sam sve više tonula, došla sam do dna jer više nisam znala, Sotona me vuče dole, a Bog me hoće gore.
Tako da sam bila ono na, što se kaže, na vagi. I 2012. godine suprug je umro. Nakon toga, mislim, ja nisam više mogla podnijeti psihički to njegovo stagniranje, kako je on odbijao, sve odbijao. Jednostavno nisam više mogla s njim izaći na kraj, morala sam ga dati na psihijatriju. Onda je završio u Ogulinu u domu. Mjesec dana, nije bio ni mjesec dana, umro je. I tad nastupa moje ono osjećaj krivice. Zašto sam ja to napravila? Kako možda to nisam ide, trebala napraviti. Možda bi on još bio živ. Tu mi je jako pomogao puno ovaj veličasni Aračić sa savjetima i razgovorima. I jednostavno na kraju sam shvatila da ili on ili ja. Meni je znao reći jedan liječnik ovdje naš, šta bi se dogodilo da ti padneš, recimo slomiš nogu, ne daj Bože ruku, ako će njega. I tako da je meni trebalo dvije godine borbe, dok sam ja odlučila da njega dam negdje. Jer on je toliko bio uz mene vezan. Bilo je momenata kad je on znao, ujutro se digne, sjedimo, pijemo kavu, on ovako gleda u mene, ko si ti? Znali, to su takvi šoka. Nekad je bilo trenutak kada je on krenuo na mene da me udari. Ja sam koliko puta znala bježati od njega. Jedan put me je gurnuo, ali to je opet bilo sve nesvjesno. Jer je on znao poslije meni reći, Nedo, oprosti, nisam htio. Ali to je bilo taj trenutak. Nakon 5 minuta opet ista stvar. Tako da, eto, hvala dragom Bogu, mislim, što mi je dao snage, mada sam to dosta kasno počela razrađivati šta se u stvari to izdogađalo. Dobro, te godine kad je on 2012. je umro, pa onda ono, znate kako ide žalovanje i to, ja sam počela malo ozbiljnije razgovor. Mada sam ja slušala profesora Ivančića stalno, išla sam na mise. Mogu reći, evo i posvjedočiti kako su posvjedočile i ženske osobe prije mene. Molitvene zajednice kod velečasnog Slobodana spasile su me. Ja sam svaku molitvenu zajednicu znala toliko se naplakat. Ja sam čekala četvrtak, četvrtkom su bile, kad će četvrtak da ja idem Isusu, da ja dođem k njemu. Da ja ovoga, da se, ma ne moram mu ništa reći, samo da ga gledam. Tako da tome je stvarno me je to spasilo. I recimo mogu reći, ova molitva, čudotvorna molitva, to sam dobila od moje sestre kad sam išla prvi put sa suprugom u Krapinske Toplice. Tu molitvu molim i danas, svaki put prije svake mise, kad dođem Isusu u kapelicu, najprvo mi je izmoliti ovu molitvu. Ova molitva me je toliko održala i ovoga stvarno mogu reći da hvala onome koje je napisao molitvu. I tako, ne znam, evo, sad ću krenuti na onaj moj drugi dio, šta je dragi Bog učinio u mome životu. Hvala mu na puno stvari. Hvala mu na snazi koju mi je dao da mogu sve to izdržati. Hvala mu na upornosti što sam ja njega našla usprkos svemu tome što se izdogađalo i što
se događa i dalje. Križ je tu, ja križ ne mogu izbjeći. Ali znam da je Isus sa mnom i da on nosi sa mnom taj križ. I sad ću krenut kako sam ja u stvari počela pisat knjige. Počela pisat pjesme. Ovo je moja prva knjiga s kojom sam se s Isusom dogovorila. Isuse, ovo je tvoja. Od sad, koju god, ako napišem još koju, sve će knjige biti tvoje. To su sve tvoje knjige i tvoja djela. Prvu sam pjesmu napisala, a tamo negdje 2013. godine, ja sam plakala, jer u biti nisam znala u stvari šta se sa mnom događa. Kad ste počeli pisati ovaj... Kad sam počela pisati. Koliko vidimo, tri su ovdje. Prva knjiga, kad je, već tu sam, ja jednostavno nisam znala šta se sa mnom događa. Šetala sam po ulici sa bilježnicom. Ljudi su me gledali čudno šta ja sad po ulici, ja idem, ja pišem. To je meni bilo prije iz početka, ja nisam sama mogla sebi to, ja u školi nisam nikad htjela pisat, nisam voljela pisat, kakvi sastavci, kakve pjesme, to mi je bilo teško da ja izrazim svoje osjećaje i ne znam, svoje misli, onda je krenulo, pa sam se počela dizati po noći. Pa ono u noći pa pišem, ono neko je doba noći, ljudi spavaju, ja pišem. Mislim, na misi, u sred propovjedi, ja dan danas nosim sa sobom bilježnicu. Ja, ajde dobro, sad sam u toj nekoj, što bi rekli, suhoći. Silim se, imam, ne znam, par stvari započeti, ne mogu, jednostavno ne. Kad Duh Sveti da ovoga hoće, onda će to biti. I tako da sam ja u stvari, svaka ova moja knjiga je izmoljena u kapelici. Evo, sad bi bilo dobro da nam pređete baš na taj dio u kapelici, kako vam je tamo, kako ste tamo došli, jel? Da, da. Samo moram još nešto napomenuti. Ajde. Prije. Pošto je kapelica bila otvorena 2015. Ja sam u međuvremenu skupljala pjesme za prvu knjigu. E, tu se već sad javilo i pjevanje. I sviranje. Nikad u životu ništa nisam svirala, nijedan instrument. Niti sam uopće znala u školi što smo učili. Sve to nekako meni ono nejasno sin mi je rekao, mama poludjela pod stare dane. Ono, polovni klavir sam nabavila, kupila knjigu za sviranje, klavijatura, sama počela učiti. Ja sam jednostavno imala u sebi taj neki, ne znam, pori, ja sam to morala. I onda sam 2014. u stvari sam upisala školu u Rijeci u nadbiskupiji Riječkoj za voditelja crkvenog zbora. I neću to nikad zaboraviti. Tad sam ja već krenula u školu i kad se kapelica otvorila, kad je to bilo... ja sam voljela ići, ja sam rekla ja ću ići u kapelicu. Ispočetka je bilo jako teško i ja sam i zaboravljala, pa me je znala zvat gospođa koja je onda bila zadužena, di si ti, šta te nema? Joj, ja sam zaboravila. Mislim, bilo je to ispočetka, svakako je to, znate. E, onda već malo kasnije sam ja to drugačije doživljavala, tu kapelicu. Ja idem Isusu. Ja idem tamo. Tamo sam zadobila svoj mir. Isus
Isus me liječio, on me izliječio. Izliječio me i od mojih strahova i od, ne znam, ono, znate, im svašta je bilo tu i oholosti i ja sam kođa, ja želim biti ja. E, ali nije to tako. Isus mene ne želi tako da ja budem iznad. Ja ne želim biti iznad. I bilo je svašta u toj kapelici, evo ja mogu posvjedočiti, ja mislim da se Isus od mene svega i svačega naslušao. I moga plakanja, i Isuse danas ne mogu, danas mi se ne moli, pa onda ono, samo gledamo njega. Jednom prilikom sam tako bila, imala sam neki problem koji sam morala hitno riješiti. Bilo mi je jako teško. Za nekoga drugoga. Za jednu drugu osobu. I onda baš se sjećam da bila sam ujutro u kapelici i sad se onako došla sva pokunjena. A Isuse, ne znam, pomozi. Ja ne znam šta da radim. Sve me tišti, sve me muči. Ja znam da ćeš mi ti pomoći, jer ti to sve znaš od prije i nego što ću sam ja to trebala riješiti, taj problem. I sad ono kako sam ja klečala i normalno u sebi ja tako Isusu nabrajam i govorim, ovako pred očima mi se prikažu riječi: osloni se na mene, ja sam ovdje. I sad ja onako sam stala i sad suze su mi potekle i ja onako, ne znam da li je neko bio u kapelici ili nije još sa mnom, nemam pojma, na glas: Isuse, hvala ti. Ono, ne znam, nisam se uopće obazirala sad da li će neko, ono. I tu je automatski nastala pjesma koja je danas na YouTube-u, Osloni se na mene. I priča ima jedna isto napisana, malo obrađena. Tako da ja evo mogu reći da sam ja u toj kapelici stvarno tolike milosti dobila. Ja sam inače nagluha osoba. Od svoje 29. godine sam počela gubiti sluh. Strašno sam voljela pjevat. I dan danas volim. I to je meni strašno smetalo jer sam ja slušne aparate imam, znači od svoje 29. to je, će biti 25 pa i 30 godina skoro. I sad kako sam ja tu školu upisala, to me smetalo. I sjećam se kako sam jedan dan kad sam saznala da mogu operirati uši, jer sam ja već došla na 95% nagluhosti. Znači malo je falilo do 100%. Sam došla Isusu i sad ja plačem Isusu. Isuse, ti znaš da ja volim pjevat, da sam ja upisala školu, da ja to želim završiti, ali ne za sebe. Da slavim tebe i sa svojim pjevanjem i sa svojim sviranjem. To je tolika borba bila u meni i na kraju sam ja onda morala, dogovorila sve operacije i onda sam došla drugi dan kod Isusa. Mislim, dobro, drugi dan, to je prošlo malo više od toga dok sam ja to sve izdogovarala, jednu operaciju, druga, treća, sve sam ja to opisivala u ovoj knjizi. Moje svjedočanstvo da Bogu ništa nije nemoguće. I sad ja Isusu plačem: Isuse, pa ja sam upisala školu i taman sam došla do prvog polugodišta i ja sad moram se ispisat. To je tako meni sama sebi sam bila smiješna, jer ne mogu, moram uši, moram ići na operaciju. I tako da sam ja u stvari u toj kapelici izmolila i svoje operacije, tri operacije sam imala.
Hvala dragom Bogu, sve je prošlo u redu. I ja sam stvarno, evo, zahvalna sam Isusu na tim darovima koje mi je dao, koje ono, nisam uopće sanjala da bi ja sad mogla, ja sad eto mogu svirat klavir, ne znam, evo ove knjige isto, sve sam pisala za drugoga. Ja recimo želim, to je sve bio dogovor sa Isusom, ja sam rekla: Isuse, to su tvoja djela, ti učini s njima ono što misliš da je najbolje. A ja bih željela da ova djela dođu u ruke onoga ko je slab. Jer ja sam isto bila slaba i nemoćna i na rubu i na pomišljaju čak i ono najgore. Ali eto, ti si me uzdignuo, ti si me digao na noge, dao si mi snagu, dao si mi hrabrost. Što najbitnije kroz cijelo ovo vrijeme, nisam ni na trenutak izgubila u njega vjeru. I evo, mogu posvjedočiti i reći gledateljima da na kraju tunela svijetli vječno svjetlo, a to je Isus. Samo trebaš smoći malo snage i doći do njega, do tog svjetla. Mene je to svjetlo evo izvuklo i ja sad kad razmišljam šta se sve izdogađalo u mom životu Bog je čudesan, ima plan. Je čudesan. Da. Evo, mislim da smo stvarno iscrpili, tako bi opširno. Hvala ti na tvom učešću. Ništa. Neka se Bog i dalje proslavlja kroz tebe. Evo, živa bila. Hvala vam. Evo, hvala lijepo vama i blagoslov. Evo, nastavljamo dalje. Poslije ovih prekrasnih svjedočanstva, evo, ja kažem, baš komentiramo ovdje, imamo puno cura, ali evo imamo i jednog momka koji je s nama ovdje. Da ne ispade da se samo ovdje žene druže, nego da ima i muški, znači, koji su došli da posvjedoče ono što je Bog u njihovom životu učinio. Pa evo, želim dobrodošlicu Željku Čakariću, je li tako? Tako je. Dobro nam došao u našu emisiju. Hvala ti što si se odazvao, što nam želiš reći. Evo, snimamo emisiju, znači, upravo o onom što Bog čini u ovoj vašoj kapelici, koja je dan, noć, klanjanje. Evo, pa ćeš nam ti reći šta je život, Bog u stvari u životu tvojom učinio. Kako si ti došao do toga? Jesi li ti imao problema, poteškoća i kako se danas u svemu tome snalaziš, kako bi rekli? Pa evo, kao što su rekle moje kolegice, klanjateljice, kad je krenula kapelica, slučajno, naravno da nije bilo slučajno, sam se, inače, ja sam rođen u Crikvenici, ali sam spletom okolnosti završio malo dalje, par kilometara, ali tu i tamo bih došao na misu u Crikvenicu, kad je došao Velečasni Slobodan, čuo sam za kapelicu, kako je otvorio, osjetio sam Boži poziv da bih trebao doći, ali mi se nije baš dalo, pa ću sutra, pa sam zaboravio na taj reći. Sljedeći put na misiji opet je naravno podsjetio. Jednostavno, ne možeš odbiti Boži zov nikako. Ajde, onda sam se prisilio da dođem taj jedan sat u tjednu. Ne znam, Isus te mijenja jednostavno, ne možeš se njemu dati parcijalno. Jednostavno, ono, Isus te privuče i ne znam, to je bio nekakav put, mislim, put će biti vjerojatno cijeli život tog nekakvog obraćenja. Krenuo sam, znači, sa manje više 1-2 sata tjedno. Moram posebno naglasiti ova noćna klanjanja. Dakle, to je zbilja posebno, poseban nekakav milosni dar biti s Isusom nasamo, nekako izuzetno povezan, intimno. Dakle, malo je teže u početku, znači ustati se po noći i tako dalje, međutim s vremenom jednostavno ne možeš bez toga. Bili smo, nažalost, u prilici to vidjeti kada je kapelica bila zatvorena mjesec dana kada je bio taj lockdown. Međutim, hvala Velečasnom Mariju što nas je naputio da i dalje održavamo klanjanja u svojoj obitelji i vjerujem da su moje
drage klanjateljice i klanjatelji, da smo svi te svoje nekakve sate koje smo zapisali, da smo ih uredno, naravno, i u krugu svog doma nekako izvršili. S vremenom jednostavno ne možeš proći pored nekoga koga voliš, a da ga ne dođeš pozdraviti. Tako da sam počeo malo češće ići u kapelicu, da bi došao sad do toga da sam uglavnom svaki dan imam nekakav svoj termin, najčešće nakon posla večernji termini. Uspijevaš u tome? Pa Bogu hvala da, jer dakle, valjda je Bog me predodredio za to, tako da ne mogu reći da se ima nekakvih posebnih problema ili napasti ili ne znam zapreka, uvijek se sve to nekako lijepo posloži, tako da stignem. Nekih posebnih obveza osim posla nemam, tako da mogu stići uglavnom svaki dan. Reci mi, nekako mi dolazi da te pitam u obitelji, kako su prihvatili to da ti dolaziš? Pa, moja obitelj, dakle, ja rodom nisam iz Rijeke, rođen sam ovdje naravno, ali moja obitelj nije odavdje rodom. Nekako mogu reći da je baka možda najviše zaslužna. Opet baka, jel? Naravno, bez njih ništa. Ona me i naučila prve molitve. Moja obitelj, odnosno ja osobno, neću prebacijati odgovornost na nikoga. Dakle, bili smo nažalost tipični hrvatski katolici. Misa, Božić, Uskrs, manje više, to je to. Ali nije bilo sakramentalnog života, nije bilo molitve. Mada taj nekakav odnos sa Bogom uvijek sam osjećao u sebi, uvijek sam molio, pogotovo kada je bilo neki teži trenuci, kao što je bilo recimo tijekom Domovinskog rata. Međutim, ne znam, bio sam dosta daleko od Boga, dakle, zabavljen nekakvim razmišljanjima o ovom svijetu, prosperitetu, ne znam, školi, poslu i tako dalje. Međutim, imao sam jedan trenutak, ne mogu reći da je to bilo nekako, ne znam, svjetlost neba, prosvjetljenje ko Sveti Pavao što je imao, ali jedan trenutak u životu kad sam osjetio ono nešto što je opisivala Sveta Majka Tereza, Božje neprisustvo. Znači, to je strašno iskustvo i ne mogu usporediti sa ničim što sam drugim doživio, nekakvim fizičkim patnjama i bolima. Dakle, ta praznina, hladnoća, suhoća. I to je bio trenutak kad sam se nekako pokrenuo i krenuo ponovo, odnosno vraćati se vjeri. U početku moja obitelj, neću reći da su bili protiv toga, ali bilo je ono, pa čemu, zašto, pa sad ti si, ali kako bi to moja mama draga znala reći, ali iz oltarac i tako dalje. Ovo je dobro. Aj, molim te, ponovi, kako si to rekao? Lizoltarac. Ovo je nešto što ja do sad nisam čuo, ali mislim da je vrijedilo čuti. Da. Reci mi, ili ti žao? Za Boga miloga. I najmanje, ali ovo hoću reći, možda će nekom pomoći. Nakon mene, vjerujem da se dogodilo i obraćenje moje obitelji, znam. Dakle, jer, mislim, riječima nećeš puno napraviti. Možeš samo napraviti svojim primjerom, odnosno da pustiš Bogu da preko tebi djeluje na druge. Tako je. U početku sam griješio i izazivao bi nekakav revolt i otpor kod svojih dragih osoba ako bih im probao, znači, približiti vjeru Isusa riječima. To baš ne ide. Međutim, jednostavno šutiš, trpiš, moliš se i pustiš Bogu da djeluje preko tebe i onda to ide. Sada moja obitelj, nekada, Bogu hvala, to se ne može usporediti. Daleko smo od onoga što mislim da bi mogli i trebali biti, ali mislim da smo na dobrom. Pa ja vjerujem da je to velik uspjeh i da to vrijedi spomenuti u najmanju ruku. Evo, nekako za to mi je, ne znam, Bog me potaknuo i da pitam baš za tu stvar, jer očito nam danas treba tih pravih svjedoka i drago mi je da si rekao u stvari kako to ide. Evo, mi sa ovim vašim izlaganjem želimo potaknuti druge da se odvaže upravo za takvu jednu aktivnost, ako ikako imamo mogućnost, i kroz molitvu, znači da nastave. Evo, možda nešto za kraj, evo, nešto želiš posebno nam možda još posvjedočiti, poručiti? Samo bih rekao da možda nije svačiji put recimo, kao što imam ja, znači da moraš svaki dan ići na misu i svaki dan u kapelicu. Bog je svakom odredio nekakav drugi način, u smislu da mislim da je to Benedikt rekao, koliko ima puteva do Boga, koliko ima ljudi. Dakle, ja ovaj put koji mi je Bog dao je takav kakav je, ne znači da drugi koji slijede Boga mora ići tim putem. Ali bez Boga čovjek je u teškoj napasti da krene krivim putem. Tako da, evo, volio bih da kogod budemo priliku svratiti u crkvenicu, da sigurno dođe u kapelicu, znači da dođe pozdraviti Isusa
pokloniti mu se, a u svojim domovima, svojim zajednicama, dakle da bar krenu, barem nedjelju svetu, znači misu, je li, dakle to bi bio nekakav početak ako se čovjek želi obratiti Bogu. Pitao bih vas sad još nešto na kraju. Da li je, kad vaš gledač, sad vaš stav, da li je dovoljno samo ići samo na misu ili ovo ipak, ovaj što vi odlazite u kapelicu, da je to nešto preko što puno još dodatno dodaje? Apsolutno. Dakle, ovaj svijet je, dakle, gdje god se okrenete, uglavnom se sad nekakva zaglušujuća buka tih medija, ne znam, ove sad primjer nesretne korone i tako dalje. Kapelica je zbilja, kako je rekla moja prethodnica, oaza mira, znači gdje ti možeš stišati, nije baš lako uvijek. Dakle, koliko puta dođem u kapelicu, dakle, ne znam, cijeli prvi sat u principu ne mogu se uopće koncentrirati, ne mogu se uopće ovoga sabrati u molitvi, jer u glavi se još uvijek vrti posao, buka, ljudi, auto, ne znam, vožnja. Dakle, tek onda kad se uspiješ sabrati, kad se uspiješ smiriti, onda se možeš povezati s Isusom. Nažalost, masa ljudi, ja sam takav nekad bio i sad recimo gubim često vrijeme, potpuno nepotrebno, internet, televizija, program i slično, potpuno nepotrebno, gubitak vremena, dragocjenog darovanog vremena, dakle, koje se sigurno može puno kvalitetnije provesti. Kažem, preporučam svakome, rekli ste misa, neću reći da nije dovoljna, svakako je možda u nečijem životu možda čak i to dovoljno, ali za one koji žele više, za one koji žele nekakav intimniji odnos sa Bogom, a vjerujem da bi to svako želio, znači da shvati svoj smisao na ovoj zemlji, zašto ga je tu Bog postavio, svakako je, bi bilo recimo ovako nekakva molitva nekakvoj zajednici ili tako nešto da bi bila dobro rješenje. Ono što, kako sam ja nekako doživio, mislim da je to prilika, kako reče, prići bliže Bogu, upoznat Boga kakav On jest u stvari. Jel? Upravo to često čujem od ljudi, ne znam, Bog ne postoji zato što su mala djeca bolesna. A da li si se potrudio upoznat Boga? Pa ćeš možda shvatiti, mislim shvatiti. Moramo shvatiti jednu stvar, istinu, da mi ne možemo svojim umom obuhvatiti Boga. To je glupost, to je nemoguće. Ali možeš donekle shvatiti koje je rješenje za tvoj život. Šta je Bog za tebe odredio? To moraju biti nekakve velike stvari u ovom svijetu. Koga uopće briga? Pa opet te riječi majke Tereze, nije bitno koliko velike stvari radiš, nego ono što radiš, da radiš ljubavlju. Makar radio nekakve najpodcijenjenije poslove na ovom svijetu. E pa to je ključ. Izbilja, kad staviš Boga na prvo mjesto, sve ostalo sjeda na svoje mjesto i vidiš svoj smisao, zašto te Bog predodredio. Imaš mir, što god da se desi, čuli smo nekakve teške priče i teška svjedočanstva, ali opet u cijeloj toj priči imaš radost, imaš mir, jer znaš da te Bog vodi i da te, ne znam, da te ljubi. Na kraju krajeva, Isus je za nas pretrpio više nego što možemo zamisliti. Da, to je ono što mi danas često puta možda i ne možemo ni prepoznati, upravo od ove buke koja je. Ono što meni je malo zapelo za oko, sat vremena koristiš praktično da se skoncentriraš, pa koliko vremena si ti onda u stvari? Dva sata, znači evo gledajte, dragi gledatelji, pogledajte, znači dva sata, ne znam kako često, ali dva sata nije nemoguće odvojiti za Boga, čak šta više, jel? Pa kada ljudi, mislim, ne mogu se točno sjetiti iznosa, da, odnosno koliko bi to bilo, koliko čovjek prosječno gleda televiziju u svom životu, pa zar je teško odvojiti sat vremena za Boga? Ja mislim da je, znate zašto je teško, zato što ljudi ne vide svrhu. Znači, ne vide to bogatstvo u stvari koliko ga znači ostaviti tu televiziju, a doći biti s Isusom. I zato sam evo pozvao i vas da dođete, posvjedočite da ste vi ti koji ste našli nešto što je puno bolje nego televizija. I zato vam od srca hvala. Evo, ako možda nešto još... Pa nemam nešto posebno pametno reći. Mogu reći samo za svoje možda vršnjake, pa i za one mlađe. Dakle, sigurno je bio nekakav period lutanja. Dakle, pogotovo kod mene u mladosti, recimo tinejdžerska doba i tako dalje, traženja svrhe i smisla u ovom svijetu, kažem, samo Bog ti može pokazati koji je tvoj smisao, i onda se zbilja poslije toga možeš osjetiti istinski miran, ispunjen i sretan, ništa drugo. I to je to. I što čovjeku više u stvari treba. Evo, hvala vam na gostovanju u našoj emisiji. Nek vas Bog blagoslovi. Ostanite primjeri dalje i druge podržavatelje za sve ovo. Evo, poštovani gledatelji, mislim da ste imali što večeras čuti. Mislim da je ovaj dolazak ovdje moj bio zaista jedno veliko iskustvo, prvo meni, a vjerujem i svakome od vas.
Zahvalan sam Bogu za svoje milosti koje će ovom emisijom on udjeliti svakome od vas. Želim vas zaista još jednom potaknuti da istinski i sami razmislite o načinu na koji možete poboljšati svoj život, da možete u istinu prići gospodinu bliže doći. Ja sam ovih dana slušao malo jedan propovjedi, priče o tome koliko trebamo upoznati Boga Oca. Koliko nam Bog danas stvari Otac nepoznanica, koliko mu nismo prišli, nismo upoznali. I evo vidim koliko ovaj način klanjanja, doći Bogu, biti sam s njime, doći upoznati ga, doći shvatiti ona njegova ljubav koja je za nas, ono što on sve za nas čini. Ja sam nedavno imao jedno, to ću ostaviti za jednu drugu emisiju, nešto prekrasno gdje sam imao iskustvo u duhovnim vježbama gdje je jedna gospođa rekla kako se Bog dičio s njome, osobom. To ću vam posebnu emisiju morati imati za takve stvari. Ono što vidimo koliko je Bogu stalo do svake osobe, koliko god čovjek bio i pogriješio i otišao i zlutao, koliko god Boga na kraju krajeva osuđivao i mislio da mu Bog učinio to sve što je, nažalost, nam neprijatelje puno toga smakne s uma i s naših očiju da Boga okrivljujemo umjesto što gledamo da Bog nas ljubi. Bog ne čini zlo, ne želi nam zlo. Bog nam čini dobro i zaista nas potiče na dobro. Pa vas i ja od srca potičem, imajte srca za Boga. Imajte još veću onu želju, Bog mi treba, daj mi tog Boga. Bože, želim te upoznati, želim te naći, pomozi mi da te nađem, pomozi mi da dođem do tebe. I ako nemamo ovakvo klanjanje, ja vam stavljam na srce, molite. Molite naše zaštitnike, svece, da nam izmole tu milost, da možemo da nas svećenici donesu presveto i u naše župe, da možemo doći. Pa ako je to dnevno, sat vremena, dobrodošlo. Ali evo, čak evo i Bog će se poslužiti nekim drugim situacijama da nam to učini, ali imajmo to srce i tu želju. Bože, želim ti prići bliže. Evo, ja vam s tim želim uistinu Božji blagoslov. Nek vas Bog po zagovoru svih naših svetaca, nek vas štiti, nek vas Isus blagoslivlja i dalje, neka vam njegova žrtva koja je silna, koja je velika, koju možete upoznati ako budete se s njime družili, onda ćete je cijeniti. Onda će, kako reče kolega zadnji Željko, kako reče, onda ćete ostaviti televiziju i vidjeti koliko vrijedi doći biti s Bogom, ostaviti znači sve i koliko Bog onda prvo u mom životu, u tvom i u naših obitelji, koliko stvari mijenja. Zato neka Isus svojom presvetom krvlju očisti i opere svaku onu prepreku koja ima u meni, u tebi, da bi mogli shvatiti tu potrebu, Bože, kako je lijepo biti s tobom i kako je lijepo doći i tražiti te. Neka vam Gospodin udjeli tu milost ove emisije, neka vam se uistinu smiluje, neka vam pokaže put, otvori oči kako ćete do njega doći još bliže. Sva milost neka se spusti na vas u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. S Bogom pošli. Hvala vam što ste bili s nama. Do sljedeće emisije S Bogom.